potpuno sa druge strane sestrinska ordinacija sa sobama za pripremu terapije, nekoliko liječničkih soba. Možemo medicinska, to je bolnička vrata, velika za krevet. Sve kao nova bolnica, kao prava bolnica, dakle po svim uzusima, po svim pravilima. Možemo pogledati jednu ambulantu. Idemo u jednu ambulantu da vidite koliko ima tu... Evo, izvolite, dakle. Koliko ima vreme, prostora. Za opremu i za ove potrepštine neke masu sitnih koje trebamo, sve što smo trebali smo dobiti. Od 2016. do 2019. u kapitalno ulaganje uloženo oko 2 milijuna eura. Od 2020. u kliniku za infektivne bolesti do kraja 2023. 24,4 milijuna eura. Tu su različite. Manje stvari za popravljanje. Ne samo to, veće, gradnja i obnova zgrada. Cijeli kompleks ovog. Prva faza, znači, to je ova bolnica, ova zgrada, ova nova gdje su dnevne bolnice, ljekarna, obdukcijska dvorana gdje sad možemo obducirati pacijente koji su umrli od najkontagioznijih bolesti. To nema nitko u Hrvatskoj, ali u regiji je prva gore Austrija koja ima manji kapacitet nego nas. Dobro, to je. Dakle, izašli smo nakon 130 godina iz 19. prijelaza 20. stoljeća, naglo 21. stoljeće i stvarno... Znači niste više mali politončići, nego integrirani, moderni, suvremeni, najbolje u opravi. Zahvaljujući evo vladi, a i našem trudu, malo ćemo biti primjer... Ne, ova vlada stvara zdravstveni sustav za 21. stoljeće. Bravo. Dakle, to ništa, to moramo napraviti zbog svega što ste napravili za naše građane u pandemiji COVID-a, teško je bilo to, pogotovo u onim uvjetima, zato i stvaramo preduvjete za bolji odgovor u budućnosti. Mislim da je ovo više nego adekvatno. Lijepo je, da, tako da smo još, imamo ispitivan kartu. Baš lijepo. Bravo. U svakom slučaju, predsjedniče, ovo vam je jedan novi koncept nabave u zdravstvenom sustavu gdje nabavljamo s obzirom na vrijednost kapitalne opreme. Dakle, nedavno smo bili u Pakracu gdje su nas jako kritizirali da smo nabavili tamo magnet od 0,4 Tesla koji je primjeren za lokomotornu. Zahvaljujemo profesorice Matković na potpisivanju ugovora.